Uz ciklus slika festa Miša Baričevića. Bez Svetog Vlaha ne postoji identitet Dubrovnika. Nijedan dubrovački likovni umjetnik tijekom višestoljetne povijesti nije preskočio tematizirati Svetoga Vlaha u slikarstvu, skulpturi ili grafici. Mišo Baričević ne samo da u tome nije iznimka, već je Sveti Vlaho u njegovom stvaralaštvu prisutan od samog početka i uvijek se iznova pojavljuje. Da se zahvalim gospođi Maji Mozari ispred Hrvatske matice iseljenika, kazalištu Marina Držića i našemu Sebastijanu. Ne smijem zaboraviti Marina Ivanovića i Miha Skvrcu koji su osmislili ovaj katalog. Ne smijem tu zaboraviti ni svoje prijatelje Josipa, zna se, Škelja, Šimu i Pepa i sve ostale koji su direktno i indirektno doprinijeli ovom izložbi. A da ne zaboravim, moram se zahvaliti mojoj ženi koja u mojoj kući drži sva 4 kantona, vjerujte mi do kada se zahvaliti. I ako slike govore više od riječi, ja neću više govoriti, neka govore one i živio Sveti Vlaho.